Ovo je slika koja kruži po internetu cijeli dan Binance CZ World Mobile token, ljudi koji stoje iza tog projekta, provlači se sad ta priča, World Mobile token, to the moon, zato jer su ovi ljudi povezani, ovi ljudi nešto rade sa Binanceom, to je neka poveznica, mora biti između Cizija, Binancea i ljudi koji vode World Mobile token i kao sad svi o tome pričaju. Ne znam, možda ima neka poveznica, ali ne mogu si pomoći. Mora sam odmah otići na Google, čisto da vam pokažem, to je bilo prošle godine, pretprošle godine, CZ, još dok je bio lider, dok je bio tamo mislim i sad je on vjerojatno samo nije na papirima, sad su drugi, ali ovaj, tisuću puta prenesene njegove riječi u kojima on kaže ljudi u životu sam opalio preko deset selfija, to što postoji neka slika da je neko sa mnom negdje izašao, to ako postoji nešto, znači to ne znači niti da smo prijatelji, to ne znači niti da surađujemo, to apsolutno ništa ne znači. U 15-20 minuta vremena može se opaliti 300 selfija, 30 eventa, 10.000 selfija do sada sigurno je čovjek odradio. 10.000 selfija. Nema kripto projekta koji je ozbiljan kripto projekt u svijetu da njihov lider nije u jednom trenutku bio na nekoj konferenciji gdje je bio CZ da se nije dogodila ta sekunda kada su došli tamo na isti štan, uslikali se i sada neko barata sa tim slikama i kaže vidi vidi, postoji slika. Sigurno oni nešto rade, sigurno Binance nešto sprema, najčešće ne sprema. Tako da ljudi budite oprezni kod takvih vijesti. Hvala vam lijepo. A sada svi na portal kriptoteme.io pogledajte najnove vijesti, pogledajte i zaostatke ovdje na kanalu i mi se vidimo. おすから。